Svi ljubitelji jagoda, pa tako i ja, proljeće naše je doba, to se sasvim sigurno zna. Jagode ja najviše volim onako friško umbrane sa vrta i ne treba mi apsolutno ništa od njih. Ali isto tako, pa podjednako skoro volim i kolače s jagodama. Zato ću vam danas i napraviti jedan takav super jednostavni, a jako fini i sočni rupičasti kolač sa jagodama. U ovom ćemo kolaču prije svega napraviti biskvit koji ćemo onda izbušiti drškom kuhače. Napravit ćemo finu kremu od jagoda, zaliti te rupice sa tom crvenom kremom, skuhat ćemo i žutu puding kremu, sve skupa to staviti gore, rashladiti i dobiti fantastičnu jagodičastu poslasticu. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal kako biste uvijek na vrijeme bili obavešteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi krenuti sa pripremom našeg kolačića. Sve što mi je potrebno, ja sam već pripremila ovdje ispred sebe, a popis svih sastojaka, kako za biskvit, kako za kremu i sve ostalo, napisat ću vam dolje u opisu ovog videa, a tamo ćete imati i link na pisani recept koji se već nalazi na mojoj stranici. Mi za početak idemo razbiti 6 cijelih jaja u posudu za miksanje. Jajima dodajemo i svu predviđenu količinu šećera i jednu vrećicu vanilin šećera. I sad ćemo za početak to dobro izmiksati dok ne postane onako fino, svjetlo, žuto i potpuno pjenasto. Dodajemo ulje. I odmah iza ulja jogurt. Malo ubrzamo kako bi se i to sve skupa spojilo. I nakon mokrih sastojaka dodajemo suhe, prašak za pecivo i brašno. I opet to lijepo spojimo. Kada smo dobili ovu prilično rijetku biskvitnu smjesu, ali baš tako treba i biti, nemojte da vas to zbuni, prebacimo sve u lim za pečenje koji prethodno moramo namastiti i pobrašniti kako nam se biskvit ne bi zalijepio tijekom pečenja. Smjesu malo poravnamo po cijeloj površini kako bi nam je biskvit bio podjednako onako nakon pečenja ravan. Pečnica nam mora biti zagrijana na 175 do 180 stupnjeva. I ovaj ćemo biskvit sada peći od 35 do 40 minuta. Naravno sve to ovisi o jačini vaše pečnice. Vi koji imate malo jaču pečnicu, biskvit će biti pečen već i nakon pola sata, pa svakako dođite provjeriti. A one pečnice koje su možda malo slabije, njima će trebati i 40 minuta. Dosta je dugo ovo vrijeme pečenja ovog biskvita, ali to vam je zato tako što je ovo prilično mokar biskvit. Znači stavili smo i dosta ulja, išao je i jogurt unutra, znači to nam nije onaj klasični biskvit za torte koji ćemo rezati, pa mu zato i treba ovako malo duže vrijeme pečenja. Odmah sada, dok je kolač još ovako vruć, trebamo ga izbušiti ili izvockati kroz cijelu njegovu površinu. Znači, treba vam jedna kuhača. Što šira kuhača, to bolje, znači neće biti premale rupice. I sad se samo dajte odluška. Evo, upravo ovako. Tako, u biti što više ovih rupica napravimo, to će više biti mjesta za kremu. Jer upravo u ove rupice stavit ćemo kremu od jagoda koju upravo sada idemo pripremiti dok se ovo ovako hladi. Znači ostavit ćemo po strani na sobnoj temperaturi i tamo za to vrijeme ćemo napraviti fini preljep kremicu od jagoda. Idemo! Za kremicu ili preljev od jagode naravno trebaju nam jagode koje moraju biti sitno nasjeckane i što sitnije jagode isjeckate, to će prije one biti gotove. Znači jagode ćemo u stvari kuhati kako bismo od njih mogli napraviti fini jedan pire. Znači stavimo svu tu predviđenu količinu jagoda, svu predviđenu količinu šećera i polovicu vode koju smo već prije odmjerili. I sada samo na laganoj vatrici uz povremeno miješanje pustimo da se ove jagode skuhaju. Jagode se ne moraju kuhati dugo, one su jednostavno takvo voće, same po sebi su pune tekućine, tako da to će ići jako, jako brzo.
Dok čekamo da nam jagode omekšaju, idemo pripremiti puding koji ćemo ukuhati, znači jedna vrećica pudinga od vanilije i ova preostala voda. Znači samo lagano sa pjenjačom sve skupa spojiti. I kada su nam se jagode dovoljno omekšale, idemo ih izblendati štapnim mikserom. Znači tako da postanu baš onako kaša. I sada su ove jagode koje smo raskašali spremne da u njih ukuhamo i puding, znači pripremili smo ga već ranije. I samo uz neprekidno miješanje u tankom lazu ulijemo. Naravno neprekidno treba miješati i kuhati kratko dok se ne zgusne. Znači otprilike minutu, dvije minute maksimalno, zavisi na kakvoj vatrici je. S obzirom da je puding u pitanju, to se stvarno jako brzo skuha. A primijetit ćete naravno da je gotovo kada postane onako ravnomjerno sjajno i kada se makne sva ova pjenica koja se napravi od jagoda. I evo ga, umak od jagoda je gotov, umak, krema, nazovite kako god hoćete. I sada odmah ovako vrelim ovim jagodama, prelijemo ovaj biskvit koji smo prije toga izrupali. Naravno ove kremice ima dosta, vidite i sami da ovo nije krema od jagoda samo za one rupice. Naravno da će te kremice biti i onako od gore, ali bit je da nam ona što bolje uđe u te rupe koje smo napravili na biskvitu. I zato poslužite se ili jednom žlicom ili ovako jednom špatulom. I dobro sada razvucite ovu kremu po cijeloj površini kako bi ona što bolje ušla u one rupice. I evo ga, sa ovim dijelom pripreme kolača smo isto tako gotovi. Opet ćemo ostaviti na istom mjestu, na sobnoj temperaturi, da se ovo prohladi, a za to vrijeme idemo napraviti žutu puding kremicu. Za ovu žutu kremicu od pudinga treba nam naravno opet jedna posuda u kojoj ćemo to skuhati, pa onda dobra količina mlijeka. Ulit ćemo u posudu skoro sve mlijeko, ostavit ćemo otprilike 200 ml kako bismo imali s čim pomiješati onaj prah pudinga, jer i za ovu kremu treba nam puding od vanilije. Znači evo ga ovdje, treba nam nešto šećera i opet napominjem da ću vam sve točne mjere napisati dolje u opisu videa. Puding i šećer pomiješamo sada sa ovim malim dijelom mlijeka koji smo ostavili sa strane. I u biti dobro se promiješamo tako da nema nikakvih grudica. Razmučeni puding sa šećerom ulijemo u zakuhalo kipuće mlijeko i sada naravno uz miješanje skuhamo. Ovo je klasično kuhanje pudinga sa nešto malo mlijeka, ali ipak ćemo od njega raditi kremicu. Znači par minuta i čim se puding fino onako stisne, kada postane onako fino sjajno, svjetlo žuto, znači da je kraj kuhanja. Kada skuhamo puding do kraja, odmah unutra dok je još sve vruće, ubacimo maslac narezan na male komadiće, tako će se prije otopiti. I naravno uz miješanje spojimo. I na kraju dodamo milera, a u nedostatku milerama slobodno možete staviti i kiselo vrhnje ili možda grčki jogurt. Upravo dodatak ovoga, znači milerama ili kiselog vrhnja, ovu kremu će učiniti baš onako finom i svježom. Nešto slično kao cheesecake, naravno bez sira i sa nešto malo manje tog sirnog dijela, ali baš jedna onako fina svježina. Naravno sve skupa dobro izmiješamo, potpuno spojimo to što smo dodali unutra. I odmah dok nam je kremica još vruća, jedan put samo još malo promišljamo, ne smije nam se na kremici stvoriti nikakva korica. Odmah sada izlijemo tu žutu kremu preko ovog voćnog dijela. Ovaj žuti dio samo lagano dok je još vruće naravno razvučemo od ruba do ruba, tako da prekrije apsolutno sve. I to vam je, dragi moji, to. Mi smo gotovi sa našim kolačem. Jedino što sada moramo je ostaviti da se ovo potpuno rasladi. Prvo naravno na sobnoj temperaturi, jer stavljali smo sve vruće, pa se mora prvo rasladiti na sobnoj, a nakon toga naravno idemo sa kolačićem u hladnjak. I kada se dobro rasladi, vrijeme je za posluživanje. Režemo ga na kocke, možemo ga dodatno naravno ukrasiti sa malo slatkog vrhnja, sa još možda jednom svježom jagodom na vrh svakog kolača,
ali to naravno ovisi o vama. Meni je ovo jedan od omiljenih kolača, pogotovo što se tiče načina izrade. Volim raditi kolače, općenito volim biti u kuhinji, ali nemam strpljenja za raditi kolače koji su komplicirani u smislu da jako dugo traje hlađenje pojedinih krema i svih ostalih ovih nekakvih postupaka koji se moraju napraviti. Vidjeli ste i sami sa ovim kolačom, toga nema. Znači sve se automatski stavlja jedno za drugim, sve dok je još vruće. Sad kad se fino raspadi, sve je gotovo. Fantastično, jednostavno, jako, jako sočno, jer ona krema od jagoda je onako prošla od sve ove rupe koje smo napravili na biskvitu i učinila ga fantastičnim. Probajte napraviti ovaj kolač što prije, pišite mi naravno u komentarima kako vam se svidjelo, kako vam je ispalo na kraju krajeva. I naravno, budite uz Reci Peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!